Dobrodošli u 444. emisiju Školska liga. Dragi naši gledatelji, za ovotjednu emisiju pripremili smo vam priloge u kojima su treneri pokazali osnovne elemente sportova koje smo snimali u našim emisijama, pa tako saznajte što prvo počinju trenirati početnici u rukometu, tenisu, stolnom tenisu, plivanju, nogometu i ostalim sportovima. Snimili smo niz priloga u kojima nam je prvenstveni cilj bio poticati svijest o važnosti bavljenja sportom, ali također smo i učili osnovne elemente određenih sportova i zbog toga je ova emisija u tom smjeru. Plivanje kao sport pozitivno utječe na sami razvoj djeteta, jer kao i u drugim sportovima, ono podrazumijeva socijalni kontakt i druženje. Voda je za djecu savršen izbor, jer u njoj mogu ostvariti slobodu pokreta i osjećati lakoću bez ikakvog opterećenja na zglobove. Plivanje također razvija bazičnu motoriku i pridonosi njenom razvoju. Plivanje za djecu, osim što blagotvorno utječe na njihov cjelokupni razvoj, ono jača srce i pluća i razvija kod djeteta osjećaj koordinacije pokreta i samokontrole. Plivanje potiče sami rast i razvoj mišićnog sustava i pravilno držanje tijela. Uz navedeno, ono utječe pozitivno na dobar odmor i spavanje, sposobnost termoregulacije i sami razvoj imuniteta. Plivanje za djecu je od iznimne važnosti kako bi se ravnomjerno jačali svi mišići u tijelu i kako bi same kosti postale jače, a pluća bolje razvila. Kako početnici treniraju i uče plivati kraul, leđno, slobodno i druge tehnike, pokazali su nam članovi Plivačkog kluba Dubrava i njihov trener Srećko Sever. Obzirom da većinom na plivačkim natjecanjima susrećemo pojam, odnosno termin slobodnog plivanja i kraul plivanja, moram napomenuti da je kraul tehnika plivanja, a slobodno je disciplina. Dakle, plivač kada pliva slobodnim stilom, odnosno kada pliva slobodno, plivaju većinom svi kraul, s obzirom da je to najbrža tehnika plivanja, tako da moramo razlikovati pojam kraula od slobodnog. Kraul je tehnika, a slobodno je disciplina koja je to službeni naziv na svakom natjecanju, kako u Hrvatskoj, tako i na razini europskih i svjetskih natjecanja. Kod kraul tehnike najvažnija stvar je položaj tijela u vodi. Dakle, tijelo mora biti položeno na vodu, glava mora biti mirno u centru tijela, glava je ta koja vodi pokret, a naizmjeničnim radom ruku i ritmičkim praćenjem nogu, tijelo zapravo stvara silu, odnosno propulziju, kako se to u plivanju kaže, i zapravo snagom provlaka ruke tijelo se gura prema naprijed i ostvaruje pokret u vodi. Specifično za kraul je to što imamo različite načine disanja, odnosno različiti ritam disanja, pa tako kod kraul tehnike možemo disati na svaki drugi zaveslaj, na svaki treći zaveslaj, na svaki četvrti ili peti i još više, ali ovisno o tome što nam je cilj treninga i što želimo, odnosno koju disciplinu na natjecanju plivamo. Paolo trenutno pliva sa disanjem na svaki drugi, što je za rasplivavanje prihvatljiv način disanja s obzirom da se pliva laganim ritmom. Udarci nogama su cijelo vrijeme kod plivanja kraul tehnike, s time da u natjecateljskom plivanju razlikujemo ovisno od dužine plivanja dvoudarni kraul, četveroudarni kraul, šesteroudarni kraul, rad nogama, što znači da za jedan ciklus rada ruku ostvarujemo dva udarca nogama, četiri udarca nogama, šest udaraca nogu. Sljedeći zadatak koji ćemo napraviti je jedan zaveslaj sa desnom rukom delfin, jedan zaveslaj sa lijevom rukom delfin i jedan zaveslaj pune tehnike delfin. Uhvati ritam plivanja jednom, pa drugom rukom, pa nakon toga najljepši zaveslaj delfin koji možeš napraviti i pokazati, bez žurbe. Pazi da kretnju rukom prati i glava. Pripremi, hop. Hop.
slijedi tehnika leđno, a kako se izvodi, pogledajte u nastavku. Druga tehnika po redu u mješovitom plivanju je leđno tehnika. Znači, plivam ju, sam naziv nam kaže, plivam je na leđima. Pa je prvi zadatak, prva vježba za leđnu tehniku sljedeća. Leći ćemo na vodu, ruke ćemo staviti uz tijelo, znači ruke držimo u priručenju, glava mi se nalazi u produžetku tijela, mirno je u sredini. Ne okrećem glavu niti lijevo, niti desno, držim ju mirno. I radim podizanje desnog ramena, 6 udaraca nogama, spustim se, odnosno vratim se u sredinu, 6 udaraca nogama, podignem lijevo rame, 6 udaraca nogama. I tako naizmjenično vježba sa podizanjem ramena. Pripremi, hop. Pripremi, hop. Dobro, druga vježba je. Ruke se nalaze uz tijelo, prsti su opruženi, palac je odvojen od ostatka prstiju. I radimo podizanje desnoga ramena i desne ruke do 90 stupnjeva. Istim putem ruku vratim nazad. Pa druga ruka nakon toga, podizanje lijevoga ramena i lijeve ruke do 90, zadržim trenutak i vratim istim putem nazad. Nogama na ovoj vježbi malo jače raditi. Pripremi, sad. Hop. Prsna tehnika je također u početnim programima učenja plivanja. Sljedeća tehnika po redu u mješovitom plivanju je prsna tehnika, znači treća tehnika po redu. Da li znamo kako se izvodi prsno klizanje? Naravno, znamo, naučili smo. Prsno klizanje, ponovit ćemo, sastoji se od 3 faze. Svaku fazu treba napraviti samo jednom i svaku fazu treba napraviti naglašeno, znači da ima svoj početak i kraj. Nakon svake faze treba pokazati klizanje tijela. Ne treba žuriti u fazama klizanja prsno jer ćemo se zaustaviti zbog toga što ćemo napraviti preveliki otpor tijelom u vodi i izgubit ćemo na brzini. Svaku fazu naglasi jednom i napravi skroz polako. A prva vježba koju radimo je sculling prsno. Legnem na vodu, glava do pola uronjena, ruke opružene. Ruke skaliraju prema van i prema unutra, a nogama prsno vršim potisak iza sebe iz pozicije slova V. Zatvori noge do kraja. I hop. Vježbe crawl. Prvi zadatak. Sculling crawl. Glava do pola uronjena u vodu, ruke opružene, skaliraju prema van i prema unutra, hvataš vodu dlanom i podlakticom. Noge rade malo jače ispod vode. Pripremi, hop. Hop. Mnogo je sportaša počelo trenirati u malim klubovima i kasnije su napravili zapažene rezultate u najvećim klubovima svijeta. Najbolji primjer je Luka Modrić, koji je počeo trenirati u manje poznatom klubu, da bi došao na tron nogometnog svijeta i postao najbolji nogometaš svijeta. U prošlim emisijama pokazali smo vam i snimili nekoliko manjih nogometnih klubova, koji su iznjedrili vrhunske nogometaše, što dokazuje njihov kvalitetan rad i puno truda i ulaganja u rad s mlađim selekcijama. Kako mladi uče nogomet u malonogometnom klubu Fortuna Povlja, pokazao nam je Ivan Bezmalinović, koji svoje veliko sportsko iskustvo prenosi na mlađe igrače. Riječ je o dobro nam poznatom imenu, Sidrunu, koji je vrlo uspješno nosio dres Splitskog univerzitasa u sezoni kada su studenti izborili plasman u prvoligaško društvo. Prije epizode u univerzitasu, Bezmalinović je branio boje Torcide i do sada nastupao za niz dalmatinskih klubova.
Uz svoje veliko sportsko iskustvo, Ivan je dodao i diplomu koju je stekao na Kineziološkom fakultetu u Splitu. Današnja tema glavnog dijela treninga je primanje lopte, što znači, kao što znate, u fudbalu postoji više tehničkih elemenata, kao što su davanje, šutiranje, driblinzi i ostalo. Također, u jedan slop imamo i primanje lopte. Primanje lopte razlikuje se od velikog nogometa iz razloga što je manji prostor, drugačiji su uvjeti na terenu, te ako ne primamo dnom stopala, nećemo biti toliko efikasni i uspješni kao u velikom nogometu gdje primamo unutarnjom stranom stopala. Tako da za prvi napravit ćemo 3-4 vježbe i nakon toga ćemo završiti sa glavnim dijelom, te prelazimo naravno na igru. Molim vas na početne pozicije, ja kad dođem do jedne pozicije demonstriram način koji se izvodi. Znači u ovom elementu imamo primanje i dodavanje lopte. Primanje radimo sa dnom stopala, a dodavanje radimo sa unutarnjem stranom stopala. Jako je bitno kod dodavanja davanje stanja noga što bliže lopti, znači da je noga ovdje sa strane, te jaki udarac mora biti. Može ekipa, jesmo li spremni? Amo, može kreni s elementom. Amo. Tako, glava gore, pogled za loptom. Točan pas. Sljedeći element koji radimo, isto koristimo ga i u velikom nogometu, može se koristiti u futsalu. Ok, nakon duplog pasa primate iz prve u rolanju loptu, jel ok? Nakon toga zarolate je, vratite non stopalan i treći mora biti dodir. Sad ću zamoliti Antone da mi doda loptu, te ću demonstrirati vježbu. Ok, znači ekipa, kod ove vježbe jako je bitno davanje tijelo kod primanja uvijek nagnuto prema naprijed. Kad zarolate loptu, kad podignete malo, zarolate istom boljom nogom, vratite je sa dnom stopala, te nakon toga sjedi, nadam se, točan pas sa drugu stranu. Ima li kakvih nasnoća? Sve jasno? Izvolite, Bože, kreni. Tako, dok čekamo loptu, budi u skipu niskome. U futsalu iz razloga što možemo ga koristiti kada ide čvrsti pas, da iskontroliramo što prije loptu, te da smo što prije na bekovskoj poziciji, u poziciji driblinga. Jel ok? Znači, kad bude dolazila lopta sada prema meni, obavezna kretnja je prema naprijed, prema lopti, nagni tijelo, primi je sa dnom stopala i prebaci na suprotnu nogu. Jel ok? Sad će krenuti demonstracija. Može Antonio. Ponavljam. Znači, jaki je ključ? Ključ kod ove vježbe je, ponavljam, znači, tijelo naprijed, primanje dnom stopala i vanjskim dijelom stopala gurni suprotno nogom prema nazad. Nakon toga, kad završiš vježbu, ide sljedećemo pas. Je sve jasno? Bože, pripremi, kreni. Prema naprijed, pati, prema naprijed. Prema naprijed, položaj bekovski. Zamisli da je vam, da je na ovu stranu gol, razumiješ? Dobro. Ova vježba najčešće koristimo je, znači, kod primanja, kad moramo možda ići dugom loptom na nekoga ili recimo kad izvodimo korner, kad je lopta u mjestu, te tražimo prebacivanje na vole na drugu stranu. Razlika između duge lopte u velikom nogometu i u futsalu, time je što u velikom nogometu duga lopta najčešće ide s unutarnjim dijelom, te malo hrtom stopala, nakon toga ide duga lopta, a u futsalu vam sve ide sa hrtom stopala i više prednjim dijelom prema gore. Jel ok? U sljedećem našem prilogu pogledajte kako osnovne elemente u tenisu uče u teniskom klubu Futur, točnije elemente namještanja na loptu i percepciju dolaska na loptu. Voditelji treninga su profesionalni treneri s dugogodišnjim iskustvom u radu s određenom kategorijom polaznika. Znači, u sljedećim vježbama koje ćemo raditi,
Radimo na elementu namještanja na loptu i percepciji dolaska na mrtvu loptu, gdje lopta nije otežajući faktor. Djeca se moraju dati svoju eksplozivnost i svoju snagu ovim loptama koje mi dajemo. S time da je sljedeći naglasak koji se radi ovdje vraćanje na početni položaj, dakle vraćanje u sredinu terena gdje je početni položaj tenisača, da djeca percipiraju i da znaju, da im uđe u naviku, da se svaki put poslije svakog udarca moraju vratiti tamo gdje su, odakle su došli. S time da smo u sljedećoj, dok je vježba krenula sa backhandom, u sljedeću kad smo promijenili na forehand, tu se više manje, svakoj djeci je to više manje bolji udarac. Dakle, radimo na tome da što više terena počinju pokrivati sa svojim forehandom i da mu vjeruju. Dakle, to sad, evo, sljedeće ćemo prikazati. Ajde, kreni radit. Kreni radit. Može, ajmo. Prema lopti. Idemo, vraćanje, recovery, prema lopti, recovery, prema lopti, prolaz, okolo, prema lopti, prolaz. Idemo dalje, ideš, ideš, krećeš se, završavaš, ulaziš, Matej, idemo. Odmah recovery sa nogom, tako je, ispred sebe, prođeš, odradiš, ispred sebe, prođeš, odradiš, tako je, idemo. Hopa, okolo, hopa. Okolo, opa, ulaziš, prođeš. Idemo, idemo. Lijepo završi ispod lopte, tako je. Preko lopte, uđi, unesi se, to. Ostajemo i dalje u tenisu, ali u stolnom. A kako uče početnici ovaj popularan sport u stolnoteniskom klubu Dugo Selo, pogledajte u nastavku naše emisije. Evo nekoliko riječi kako u našem klubu počinjemo sa početnicima. Znači, prvi dan kad djeca dođu u klub, upoznajemo ih sa stolom, sa reketom za stolni tenis i sa lopticama. Na početku odmah držanje reketa hvati. Znači, reket pokada je zdravo, tu, palac, kaži prst, ok, isto. Znači, osnovne stolnoteniske vježbice za početnike, za držanje loptice, znači idemo lopticu, stavimo na reketić i lagano držimo ovo. Dobro, sad pokušamo na drugu stranu, okrenuti backhand stranu, isto lopticu gore, držimo lagano lopticu, to, super. Sad ćemo pokušati u kretanju, znači loptica na forehand stranu, lagano napravimo par koraka u jednu stranu, pa par koraka u drugu stranu, nemojte ići daleko, tako, pa malo nazad, super, odlično, bravo. Sad isto to, samo sa backhand stranom, znači opet malo na jednu stranu, druga strana, mirno držati lopticu, odlično, bravo. Sad ćemo pokušati lagano lupkati, može? Znači, to, držati lopticu na reketu. Samo lagano, ajde. Što duže, bravo, bravo, Fran. Odlično, Luka. Dobro je, odlično, super. Ajmo preći na drugu stranu. Dalji nastavak je, krećemo sa forehandom. Znači, flag forehand i osnovni stav kod stola. Znači, osnovni stav, lagano lijeva kod ljevaka, lagano lijeva nogica nazad, koljena naprijed, guza nazad, gornji dio tijela tu i rukica uz tijelo. Kod dešnjaka, desna noga lagano nazad, guza nazad, koljena naprijed, leđa, lakat, tu, tako, i udarac iz lakta lagano nazad sa rotacijom u struku. Ćemo pokušati. Znači, Luka, povuci se malo na onu stranu, ti ćeš dobiti lopticu forehand, Fran, ti ćeš dobiti lopticu forehand. Može? Znači, lagano, pokušati samo odigrati. Hajde. Super, Fran, bravo, idemo. Rotacija struka, idemo. Lagano skok, priprema za udarac, to, bravo. Skokić, otvaranje. Sljedeći element koji učimo je backhand.
Znači sad ćemo se malo zamijeniti, dešnjak dolazi na svoju stranu, ljevak dolazi na svoju stranu. Znači noge mogu biti da su paralelne ili da je blago lijeva noga naprijed, rukica tijelo i udarac ide prema naprijed. Kod ljevaka obrnuto, ne jako zatvara reket, otvori reket i udarac prema naprijed. Ćemo pokušati par loptica. Luka, krećeš ti? Može? Samo prema naprijed, dijagonala. Opa, sorry. Bravo. Više naprijed, ne u zrak toliko. Bravo. Odlično. Bravo. Super. I na kraju, poslije toga, dolazimo do backhand pimpla. Znači, kratka loptica koja dolazi u forehand. Učimo backhand pimpla. Znači, osnovni stav za ljevaka. Rukica naprijed. Okret, rotacija i pod lopticu pimp. Pod dešnjaka isto. Idemo noga naprijed. I udarac prema naprijed. Može? Ajmo probati svako par loptica. Fran, može? Idemo. Samo naprijed. Luka. Više naprijed udarac. Ispod loptice. Tako. Dobro je, dobro je. Super. O. Street workout je način treninga koji je sve popularniji u današnje vrijeme, te se izvodi vani na otvorenom, uglavnom u street workout parku, kojega ima sad već skoro svako mjesto. Vježbanje se odvija uglavnom bez utega, na svježem zraku, a najznačajnije je to da se vježbanje odvija uz pomoć vlastite tjelesne težine. Street workout je izrazito dostupan, zabavan i, što je isto tako jako važno, potpuno besplatan. Sa street workoutom se može baviti doslovno bilo tko, jer su sve vježbe jednostavne i već svima poznate, koje kasnije mogu preći u vrlo zahtjevne i atraktivne elemente. U našim emisijama smo snimili puno priloga o vježbanju u prirodi. A kako ljubitelji street workouta vježbaju u jednom zagrebačkom kvartu, pogledajte u nastavku naše emisije. Što se tiče street workouta, evo dečki tu domaćini iz Trnover Barabe prezentiraju, dakle, bazične vježbe. To bi bilo dipsevi ili propadanja, vidite na paralelkama, dakle. Pravilno izvođenje vježbi, dakle, ide se duboko dole i kada se diže gore, skroz se istegne gore, ramena se izbace van. Evo dečki to lijepo rade. Dakle, tu na preći vidimo isto zgibove, to bi isto bila jedna od bazičnih vježbi u street workoutu. Zgibova postoji jako puno varijacija. Dakle, ima pull-up, hvat, to bi bilo ovo što dečki prezentiraju, dakle, sa širim hvatom, užim hvatom, chin-up hvatovi razno razni. Dakle, jako, jako veliki broj varijacija samih zgibova što se toga tiče. Zatim, evo da vidimo što će nam još dečki pokazati. Vidjeli smo Peru kako radi leg raise. Jej, da, da, široki muscle up. Domaćini su nam malo se naljutili. Hoće nam neko nekakav L-sit pokazati. Evo jednu lijepu vježbu za trbušnjake. Odlično. Evo, to su inače jako teške vježbe, one izgledaju jednostavno, ali daleko od toga. Evo ga i ruski dip bi ovo bio. I razne varijacije zgibova, dakle, kao što vidite dole dečke koji rade. Nakon prezentacije nekih osnovnih vježbi street workouta, sada će dečki i svetice workouta prezentirati malo naprednije vježbe. Pa evo da vidimo sad Luka što će nam pokazati. Znači, ovo bi bio close to impossible move. Jako, jako zahtjevni element. Ovo je takozvani dragon flag. Bruce Lee-eva vježba. Onda, evo, da vidimo što bi nam Fran mogao pokazati.
Ovo je muscle up, prelazak u front lever i smješak. To je to, bravo. Stoji na rukama. Ajmo, ajmo. I u planš. Bravo. Da vidimo ko će nam još pokazati, da vidimo Pero što nam ima za pokazati. One arm pull up ili ti jednoručni zgibovi. Malo druga ruka. I back lever. Osmijeh. Bravo, Pero. Ovo je inače naš akrobatičar sa Svetica. Evo ga back lever na razboju. Kako to lako izgleda, a? Da, da. Evo nam i Borko tamo brisače radi. Ajmo Borko, brisače. Znači, straddle back lever i... O, da, da. Završila je još jedna emisija Školska liga. Sljedeći tjedan vam donosimo prilog o mačevanju iz Zagrebačkog doma sportova, gdje će se u organizaciji Hrvatskog mačevalačkog saveza održati 37. memorijal Vladimir Mažuranić. A do tada, pozdrav od ekipe emisije Školska liga.